Dobar dan ljudi. Koji je danas datum? 29. travanj. Dobro, a zašto smo mi danas ovdje? Ovdje smo zato jer su najavili mraz i došli smo zaštititi naše biljke. Dobro, znači, iako je kraj travnja, rekli su da će sutra biti mraz, pa da se naše sadnice ne unište od mraza, lijepo smo ih došli zaštititi. Krenite. Ne, ljubavi, ne preko štapa, samo nju treba, ne trebamo štap štititi. Vi krenite do ljeske, niže, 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 niže. Niže. Štap uopće nije bitan, ne štitimo štap. Čekaj, nježno, nježno i sad tu ispod. To. Vi nastavite hraniti koji ste na redu za hranjenje. I sad ćemo sve ove ostale naše biljčice zaštititi. Jel može?